početak rastopimo maslac u mlijeku. U drugu posudu dodamo 300 g brašna, žličica soli, malo promiješamo. Dodajemo 40 g šećera, 2 vanilji šećera, 1 jaje. Po brašnu posipamo suhi kvasac, pazimo da ne ide u jaje. Nakon toga dodajemo rastopljeni maslac sa mlijekom. I sve to dobro promiješamo. Nakon što smo to napravili, pokrijemo sa krpom i stavimo na toplo mjesto da se tijesto digne. Nakon što se tijesto digne, razvaljamo ga na nekih 1 cm debljine. Radimo krugove. Možete raditi sa ovim kalupićima ili možete raditi sa čašom kako vam je lakše. S manjim izrazivačem uklanjamo sredinu, te tako dobivamo oblik donut s krofni. Stavljamo ih pržiti na ulje, kratko jedna strana, kratko druga strana, te nakon toga ih umakamo u bijelu ili crnu čokoladu, te u djeci zanimljive ove raznobojne bombončiće ili ono što je meni vrlo zanimljivo i fino, a to je mljeveni keksi i bademi. To bi bilo to od mene za danas. Nadam se da će vaši klinci isto tako kao i moji uživati u ovim krofnicama. Također, nadam se da vam se svidio ovaj video, te ako vam se svidio, molim vas da me zapratite. Dobar tek!